Pa evo, što se tiče današnjeg sastanka sa premijerom vezano za mjere Republike Hrvatske u svezi sa ukrajinskom krizom, moram reći u ime kluba Hrvatskih suverenista da podržavamo ove mjere, prvenstveno slanje humanitarne pomoći, ali isto tako i slanje vojne pomoći u Ukrajini, koja se našla pod strašnom agresijom Ruske federacije. Također smo na samom sastanku istaknuli da je vrlo bitno prihvatiti ukrajinske izbjeglice, da je vrlo bitno te izbjeglice integrirati u društvo, prvenstveno djecu, u školski obrazovni sustav, a isto tako i odrasle integrirati u tržište rada. Moramo biti svjesni da se radi o jednom prijateljskom narodu, narodu vrlo sličnog mentaliteta, vrlo sličnog jezika, koji neće imati problema se integrirati u naše društvo i oni ne smiju biti izolirani i stavljeni u određene centre bez kontakta sa domicilnim stanovništvom. Posebice smo evo u ime Hrvatskih suverenista istaknuli da je jako bitno da i Hrvatska vojska bude u stupnju pripravnosti. Naime, naša susjedna država, Republika Srbija, je svoju vojsku stavila u stupanj pripravnosti. Znamo da je Republika Srbija kao i Republika Srpska od interesa Ruske federacije i da danas dolazi jedan od glavnih obavještajaca Vladimira Putina u samu Republiku Srbiju i vrlo je bitno zauzeti tu jasan stav da se ova kriza ne bi prelila na nama susjedne države i onda možemo svi biti u prilično velikim problemima. Hrvatska mora tu imati jasnu politiku, zaštitničku politiku, suverenističku politiku. Hrvatska mora tu biti spremna na svaki mogući scenarij, a to prvenstveno mislimo prema našim istočnim susjedima, jer pitanje je koliko su oni spremni, a koliko će i sami biti pod pritiskom Ruske federacije za neke daljne korake. Osim toga, bure baruta je Bosna i Hercegovina, gdje imamo Republiku Srpsku koja već godinama govori, čiji predstavnici traže odcjepljenje. Imamo Crnu Goru gdje trenutno nemamo premijera, gdje je ostavku podnio i predsjednik skupštine, tako da se nalazimo u vrlo nestabilnom okruženju i Hrvatska vojska mora biti u stanju pripravnosti za svaki slučaj. Znamo što smo prošli 90. godina, takve i slične scenarije si više kao suverena država ne smijemo dozvoliti.